zoni u Kutjevu koji smo mi kao zadruga kupili početkom 2009. godine, a zadruga je proizašla iz udruge uzgajatelja simentalskog goveda Požeština. Počeli smo sa 20 članova, danas imamo 15 članova, stalnih članova zadruge i cilj nam je da u ovom nekom razdoblju, a i sa ovom veterinarskom ambulantom u biti zaokružimo jedan ciklus usluga i da smanjimo svoje troškove proizvodnje koje nas čekaju na tržištu i da budemo što konkurentni, kako je to danas lijepo za reći. Zadruga broji 15 članova, negdje oko 700 goveda ukupno imamo, to je nekih 1500 ukupno grla. Na ovom zemljištu nam je prvi i osnovni korak bio kupit ga, to smo učinili. Drugi korak je bio početi graditi veterinarsku ambulantu, to činimo. U toj ambulanti će biti naš mali poslovni centar i jedna dvorana za edukaciju, za obrazovanje, konferencijska dvorana. U trećem koraku tamo, ako se okrenete iza vas, nadam se da će uskoro kroz par godina se izdići jedna dvorana, više namjenska dvorana za... Tu je financijska konstrukcija zatvorena. Investicija je 1,5 500 kuna. Do sada smo uložili nekih 200 000 kuna vlastitih sredstava u taj projekt, znači kupovina zemljišta i izrada potrebne dokumentacije. Pomoći nije bilo od nikud i to nas još više na neki način bodri, jer smo sigurni da i ako nema pomoći da ono što želimo možemo učiniti sami. To ne znači da mi ne bi voljeli dobiti pomoć i da se za to nećemo boriti u svakom slučaju. Ljudi koji imaju viziju nalaze način da rade. Evo ga, prije 2 godine je zemljište kupljeno, uspjelo se u međuvremenu preskočiti nekakve administrativne zapreke. Gospodin Kovač je jako dobro upoznat s tim. Što se tiče grada Kutjeva, ne da podržava ovakve projekte, ne podržava sve projekte. Vidite, pomalo iza leđa da se radi i na drugima. I ove godine treba imati 4 poduzeća koja će ovdje graditi. Znači da se ipak izlazi iz krize, da ljudi pronalaze način, a sve to znači novo zapošljavanje. Novo zapošljavanje znači rješavanje egzistencije ljudi, obitelji, a isto tako lakši život u gradu i ono što grad treba financirati. Neću dužiti, ali spomenuo je gospodin Kovač treću fazu, treći korak dvorane. Ideju koju je iznio ja sam objeručke prihvatio.